Dobar dan, Sandra, i tebi. Evo jedne zanimljive priče koju donosimo iz grada. Riječ je o jednoj zanimljivoj donaciji, zapravo o jednom zanimljivom projektu. Riječ je o cjeloživotnom obrazovanju. Imam čast pozdraviti glavnog koordinatora projekta Europske unije, dakako gospodin Aleksandar Mîtã je s nama. Dobar dan, dobrodošli. Welcome. Hello and welcome to your radio station. Dražen Maksimović je s nama isto tako, ravnatelj obrtničkog učilišta. Poštovanje i dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Radio Sljemena. I s nama je mlada dama Ana Grubišić, ona će nam pomoći u prevođenju gospodina Aleksandra. Ana, dobar dan. Dobar dan. Ajmo krenuti od projekta. O kakvom se projektu radi, o kojim je iznosima riječ, gospodin Maksimović? Radi se o projektu partnerstva koji se inače prijavljuje preko naše agencije za mobilnost, a to je jedan, svaka agencija postoji u svakoj od europskih zemalja i direktno je odgovorna prema Briselu. Dakle, ovo su partnerstva Leonardo da Vinci i Grundtvig, konkretno ovo je Grundtvig gdje se radi razvoj obrazovanja odraslih i mi imamo takvo partnerstvo sa još 6 partnera iz različitih zemalja kojemu razvijamo jednu jedinstvenu platformu za učenje na daljinu, odnosno e-learning. Gospodine Mîtã, što su ciljevi projekta? The main goal of the project is the intercultural education, but intercultural education we mean adult education for English, for learning foreign languages, especially English language, and other subjects specific to all the partners involved, because we are 7 institutions from Europe, from all the countries of Europe, and every institution has its specific needs. Dakle, cilj projekta je interkulturalno učenje, pogotovo učenje na daljinu, to jest e-learning, sa naglaskom na učenje engleskog jezika, te specifična područja kojima se bave institucije partnera. Gospodine Maksimoviću, već niste imali još ovakvo iskustvo, ovakav sličan projekt, još se nije dogodio kod nas. Pa ovo je sada prvi put da u Grundtvig partnerstvima smo domaćini i na našu sreću ili nesreću, to će naši gosti reći, imamo ogromnu broj sudionika. Normalno je negdje 20 do 30, ovdje je 61 osoba iz nekoliko zemalja iz Europe i nas negdje oko 10. I volio bih napomenuti da Ana Grubišić leži doma bolesna sa 39 stupnjeva, a mijenja ju Jurija Mihaljević sada. Ja se ispričavam, ja imam napisano Jurija, ja se ispričavam još jedan put. Dakle, ne prevodi nam Ana Grubišić, nego Jurija prevodi. Hvala lijepo na ovoj ispravci. Gospodine Mîtã, kakva su vaša iskustva za sad? Kako možete za sad, za ovo vrijeme, ocijeniti projekt? So now we consider we have here a successful meeting. One of the meetings we planned in the project, the first meeting was in Romania. We will also have project meetings in Portugal and in Austria. It was very difficult to organize. It was the first time when we have such a big number of adults because we have involved trainers, a lot of trainers from all the institutions involved, but also about 60 trainees, adults who learn. And we had to organize here workshops for the trainers, and also work sessions for the adults who learn. And there are adults, especially
between 40 and 80 years old who wants to learn foreign languages, basically. Do sada smo u projektu imali sastanak u Rumunjskoj, ovo je naš drugi sastanak partnera, a također ćemo imati sastanak i u Portugalu i Austriji. Što se tiče same organizacije projekta, bilo je dosta teško to skupiti sve zajedno, zato što u projekt nisu samo uključeni partneri, dakle sudionici iz institucija, nego također i treneri i studenti. A kad kažemo studenti, na to mislimo dakle odrasle ljude između 40 i 80 godina, koji također sudjeluju na radionicama i s nama rade na razvijanju e-learninga. Kakva su vaša, gospodine Oksinović, iskustva u tome? Jako dobra. Iskustva su stvarno dobra, jer ovo što mi zajedno radimo, nadam se da će nam dobro doći kao i platforma za izradu ispita, recimo za Hrvatsku obrtničku komoru ili za izradu materijala kako bi mogli naši budući obrtnici polagati majstorske ispite, a to bi mogla platforma biti koja je recimo slična za, kao kod Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje za naše studente, jel? Sad je to moderno, državna matura. Da. A nešto slično bi se moglo izorganizirati u ovom smislu, s time da razvoj tog dijela košta između 50 do 100 tisuća eura, a mi ćemo, nadam se, preko ovog projekta bazni element imati, znači, bit će nam poklonjeno to. Gospodo, hvala vam lijepa, želim vam puno uspjeha u radu, da projekt zaživi, da polučite sve one rezultate koje ste planirali ovim projektom. Hvala i vama i još jednom lijep pozdrav svim slušateljima. Thank you. Thank you very much, sir. Evo, Sandra, toliko je bilo za ovaj razgovor. Lijep pozdrav, Damir Les i Miljenko Cvitković vas pozdravljaju.